ako te pogađa osjećaj stalnog zaustavljanja, kao da nikad ne napreduješ koliko bi želio, vjerovatno se suočavaš s jednom od 10 teških stvari koje su ipak vrijedne uraditi. Na kraju ću ti pokazati kako ove teške stvari možeš izvršiti i koliko će ti to promijeniti život. Ja sam tvoj vodič kroz svijet snažnog uma i ličnog razvoja. Prvo, prelazak iz zone komfora je jedan od najtežih koraka, ali i jedan od najvažnijih za napredak. To znači izlazak iz svog sigurnog svijeta i upuštanje u nešto novo i nepoznato. Na primjer, ako si univerzitetski student koji želi osnovati vlastiti biznis, prelazak iz zone komfora bi bio da počneš raditi na svom projektu, umjesto da čekaš perfekcionizam. Drugo, samodisciplina je ključna stvar koja će ti pomoći da izvršiš svoje ciljeve. To znači da moraš biti sposoban kontrolirati svoje emocije i svoje ponašanje, čak i kada je teško. Na primjer, ako želiš postati raniji, samodisciplina bi bila da se probudiš u 6 ujutro svaki dan, bez obzira na to koliko je teško. Treće, učenje iz grešaka je još jedna teška stvar koja je vrijedna uraditi. To znači da moraš biti sposoban prihvatiti svoje greške i učiti iz njih, umjesto da ih sakrivaš ili se osjećaš loše zbog njih. Na primjer, ako si napravio grešku u svom projektu, učenje iz grešaka bi bilo da analiziraš šta si pogrešio i kako to možeš izbjeći u budućnosti. Četvrto, razgovor s nepouzdanima je teška stvar koja može biti vrijedna uraditi. To znači da moraš biti sposoban komunicirati s ljudima koji te nije podržavaju ili koji imaju negativne stavove prema tebi. Na primjer, ako imaš šefa koji te nije podržava, razgovor s njim bi bio da porazgovaraš o tvojim ciljevima i zahtjevima i da pokušaš naći način da se slažeš. Peto, suočavanje s vlastitim strahovima i nedostacima je još jedna teška stvar koja je vrijedna uraditi. To znači da moraš biti sposoban priznati svoje slabosti i raditi na njihovom poboljšanju, umjesto da ih sakrivaš ili se osjećaš loše zbog njih. Na primjer, ako imaš strah od javnog govora, suočavanje s tim strahom bi bilo da počneš prakticirati javni govor i da se suočiš sa svojim strahom. Šesto, prihvaćanje promjena je teška stvar koja je vrijedna uraditi. To znači da moraš biti sposoban se prilagoditi novim situacijama i promjenama u svom životu, umjesto da se osjećaš sigurno i udobno u svojoj trenutnoj situaciji. Na primjer, ako ti je firma preselila u novu zemlju, prihvaćanje promjene bi bilo da se prilagodiš novoj kulturi i novim uvjetima. Sedmo, rad na svojim slabostima je još jedna teška stvar koja je vrijedna uraditi. To znači da moraš biti sposoban priznati svoje slabosti i raditi na njihovom poboljšanju, umjesto da ih sakrivaš ili se osjećaš loše zbog njih. Na primjer, ako imaš slabu memoriju, rad na svojim slabostima bi bio da prakticiraš vježbe za poboljšanje memorije. Osme, traženje pomoći kada je potrebna je teška stvar koja je vrijedna uraditi. To znači da moraš biti sposoban priznati kada ti je potrebna pomoć i tražiti je, umjesto da pokušavaš sve samo raditi. Na primjer, ako imaš problem s mentalnim zdravljem, traženje pomoći bi bilo da potražiš profesionalnu pomoć. Deveto, samoopuštanje i podrška samog sebi je još jedna teška stvar koja je vrijedna uraditi. To znači da moraš biti sposoban samog sebe podržavati i opuštanje, umjesto da se osjećaš stresirano i anksiozno. Na primjer, ako imaš problema sa stresom, samoopuštanje bi bilo da prakticiraš meditaciju ili jogu. Deseto, pravljenje odluka koje su teške ali koje su nužne za tvoj napredak je još jedna teška stvar koja je vrijedna uraditi. To znači da moraš biti sposoban donositi odluke koje su teške, ali koje su nužne za tvoj napredak, umjesto da se kolebaš ili se osjećaš nesigurno. Sada, kao što sam obećao, pokazao sam ti kako ove teške stvari možeš izvršiti i koliko će ti to promijeniti život. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče. Osoba koja podiže obje ruke u znak slavlja, stegnut biceps.